Ok, prelazimo na ball mastery. Vježbe znate, ja ću ih još jednom ponoviti za sve koji ne znaju. Znači vježba broj 1 je sredina hrbta stopala, desna lijeva. Znači povlačim džonom unazad, guram žnirancima prema naprijed jedne noge, zaustavljam sa džonom druge noge i žnirancima prema naprijed. Znači stanem, povučem, gurnem žnirancima. Stanem, povučem, gurnem žnirancima. Ista noga povlači i gura, druga noga onda ulovi. I onda ću to probati ubrzati, ako mogu, glava gore i ubrzavam. Vježba broj 2, povlačenje unutarnja. Znači ista stvar, džonom povlačim unazad, unutarnjom guram prema naprijed, druga noga zaustavlja. Džonom unazad, unutarnja prema naprijed. Skroz okreni stopalo i kad ulovim, cilj je naravno ubrzati što više. Vježba broj 3, rolling, s tim da skroz, znači krećem rolom unutarnjom do vanjske, ali skroz okreni stopalo, pa vrati nazad do unutarnje. Pa druga noga do vanjske, pa do unutarnje. Skroz okreni, trebaš dotaknuti skroz sa ovom kosti loptu. Znači, hop, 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 hop. Vježba broj 4, V okolo stajne. Pišem slovo V okolo noge na kojoj stojim. Znači, povučem unazad, unutarnjom gurem prema naprijed. U trenutku kada povlačim unazad, drugu stajnu nogu guram prema naprijed. Znači, hop u istom trenutku i gurnem prema naprijed. Pa sad ovom povlačim, ovo ide prema naprijed. Hop, hop, hop. Kad ulovimo, ubrzavamo. Ok. Sljedeća vježba je gdje ćemo sve to povezati. Znači, i brojimo svako za sebe, natječemo se, vidjet ćemo ko će uspjeti najviše. Znači, jedna noga, druga noga, to je jedan bod. Povlačim, evo krećem s lijevom, povlačim, žniranci, povlačim unutarnja, rolling, V okolo stajne, druga noga. Žniranci, unutarnja, rolling, V okolo stajne. I sad to naravno treba ubrzati. Hop, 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 hop. Ok, sljedeća vježba nam je fliper. Spusti se dolje u koljenima i naravno cilj je što brže. Ako možeš, digni glavu gore i pokušavaj gledati. Ruke koristi tu za ravnotežu i nastavi što brže. Nakon toga radimo fliper push and pull. Znači radim fliper, pa stanem s džonom na loptu, prođem prema van, unutarnjom gurnem unutra. Stanem s džonom, prođem prema van, unutarnjom gurnem unutra. Hop, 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 hop. Ok, sljedeća vježba je predvježba za zmijicu. Unutarnja, vanjska, unutarnja. Pa druga noga. Unutarnja, vanjska, unutarnja. Unutarnja, vanjska, unutarnja. Unutarnja, vanjska, unutarnja. Pa druga noga. I naravno kad mogu, probam to ubrzati. Točno koliko jako moram gurnut da mi lopta ne pobjegne. Radim sve ispred sebe, okreći stopalo. Vježba nakon toga je fliper, push and pull, zmijica. Znači fliper, push and pull, fliper, push and pull s drugom, fliper, zmijica s jednom, fliper, zmijica s drugom. Fliper, push and pull, fliper, push and pull, fliper, zmijica, fliper, zmijica. Odlično. I zadnja vježba. Krenut ću se ovako. Zarolam, spustim nogu ispred lopte i zaustavim iza stajne noge s džonom. Znači, s lijevom rolam u desnu, zarolam, zaustavim, zarolam, zaustavim, zarolam, zaustavim, zarolam, zaustavim i probam ubrzati. To je to za danas.